Sjetim se priče o dečku iz grada, kom je svijet pao, kome srušila se nada. Sjetim se priče, ali čuvam tajnu vješto, ali došlo je to vrijeme da vam kažem nešto. Jednom 4 dana nije prestao da pije. Gledao je kako svijet u oči mu se smije. Ali njegov svijet nisu bili svi ti ljudi. Samo jedan razlog je bio da se budi. Zvali su ga propalica, prozvali ga ludim. Mislio sam i ja isto, nikome ne sudim. Zajedno smo pili i u dobru i u zlu, ali nikad nikom nisam rekao pravu istinu. Imao je sve što srce može da poželi. Bio je svoj, sebi gazda u fotelju. Nije snivao skupa kola, zlato niti novce. Snivao je samo nju, ali su ljudi ovce. Pričali su da je lud, ja sam isto rekao, sve dok nisam jednog dana svoju dragu čekao. Ali vratila se nije, nikad voljela me nije. I tad je moje srce, ljudi, krenulo da pije. Ali on je to znao, on je vidio tu tugu. Tješio me, doće vrijeme, pronaći ćeš drugu. Samo budi strpljiv i bori se do kraja, da možeš mirno spavat, a tu je i raja. Pomoći će prijatelji protiv tih demona, pronaći ćeš svijet gdje nije samo ona. Govori mi, a oči mu isto kao moje. Napuštena 2 jarana među rajom stoje. U očima nisam mogao sakriti tu tugu, nikad nisam vjerovao da pronaći ću drugu. Htio sam samo pjesmu da joj srce dirne, ali moje srce nikako da svirne. Džaba bilo svih demona, spasila me vjera, a Bog je ljudi, među nama nikoga ne tjera na ništa. Nisam znao molit, samo pričao sam u sebi, ali Bog je mene čuo, inače izvuko se ne bi. A što se tiče druga, tog mog jarana, tek sad shvaćam kolika je bila njemu rana. I nikad više ništa o njemu čuo nisam. Pitam se ponekad, da li se pita nisam. I sada hodam sa tim istim očima, vino pijem noću, dane i prespavam. Već su rekli jarani i društvo iz klupe, hej, sjećaš me na njega. Vrijeme je da se odmaram